ovdje smo krenuli sa ovom konstatacijom da je zdrav okoliš iz kojeg je uklonjen otpad i odgovorno održivo gospodarenje njime, visoka ekološka svijest stanovništva su preduvjeti razvoja, znači i grada Široki Brijeg, županije i šire. Znači ovdje se date neki osnovni podaci o komunalnom poduzeću, o količini otpada, znači krajem 2014. godine obuhvaćeno 2250 kućanstva, oko 400 gospodarskih objekata, odnosno neki smatra da je postotak pokrivenost oko 35%. Znači godišnje se prikupi i deponira oko 6000 tona otpada, dok oko 1000 tona ili 15% je nesprinuto i završeno na raznim divnim deponijama. Vi znate da već jedno 8 godina se vozi na budući regionalni centar u Mostaru, koji još to formalno nije, nisu potpisani ugovori sporazum između općina o odlaganju. Znate gdje je prije kako odlagan, znate o prioritetima raznih tih otpada. Znači mi smo u tekstu detaljno razne vrste otpada opisali, obrazložili. Ovdje samo napominjemo da je planiran gradski centar za upravljanje otpadom, znači na lokaciji industrijske zone Trn, znači 5 do 10.000 metara četvorni, gdje bi se vršilo primarno ili sekundarno sortiranje otpada, izdvajanje, znači iskoristio reciklažnog materijala, smanjenje količine otpada za odlaganje. Da vas ovdje ne zamaram, da neke zemlje nemaju uopće otpada. Znači, ne znam da znate da Nizozemska kupuje otpada iz njega proizvodi energiju. Ili da Švicarska ima 0,5% od odloženog otpada. Hrvatska, recimo, iskoristi 8% otpada po mojim podacima. Mi ovdje gotovo sve, znači jako malo stvari iskoristimo. Evo, kolega Zdenko tu daleko jači od mene i zna neke relacije. Međutim, to moramo mijenjati. Znači, da bismo i pojeftinili ono što Široki Brijeg vozi otpad dole, znači prvo bi ga trebali ovdje sortirati, reciklirati, znači da iskoristimo neke njegove vrijednosti, zaradimo novac i naravno smanjimo količinu otpada koju vozimo i plaćamo i smanjimo, odnosno produžimo tamo vijek trajanja tog regionalnog deponija. Također treba sanirati ove divlje depone, sprečavati njihovo stvaranje budućnosti i tako dalje i tako dalje. Posebna priča i otpad od životinja i sve smo to tamo obradili, ja vas ovdje ne bih želio više. Samo ću završiti ovdje da smo naveli i odlagalište inertnog, odnosno građevinskog otpada. Znači, njih bi trebalo biti na više lokacija, one nisu biti štetne gotovo nekako za okoliš, tako da bi se mogla na više lokacija u okviru grada Široki Brijeg, znači više općine, radi manjih transportnih troškova, tako da smo ovdje naveli neke lokacije gdje predlažemo da se mogu koristiti, s tim da treba voditi računa o tim lokacijama da nisu poplavljene, da nisu onda neki bošinski tokovi, ne utječu neke ekološke i druge zaštićene cjeline itd. Tako dalje. Oko ove zaštite voda, pa imam bi više sreće nego pametiti. Što danas imam slučaja, što nemamo nekih velikih zagađivača, tako da su nam te vode koliko još zaštićene, ovo upravo sad u zadnjih par godina, ovih projekata oko kanalizacije, skupljanja tih otpadnih voda i evo, nadam se predstavljati da će u ovoj godini krenuti sa izgradnjom. I to je ono što velika stvar što ćemo raditi, da ćemo barem ovaj, ne barem ovaj dio što je obuhvaćen GUP-om u narednih par godina obuhvatiti i te otpadne vode skupiti i prečistiti bez tih da što manje zagađuju. U tih zaštitnih zona malo je vrlo i ponezgodno doći, urediti stvari, ovako treba što imamo mi ovih par vrela, imamo i nekoliko bušotina koje su preko kojih se ljudi snabdijevaju, sad kako napravili neke dugove, sve bi bilo u tim zaštitnim zonama, ali tu se mora naći neka mjera kako štititi danas. Uglavnom smo ekolozi i štitimo stvari kad se nešto radi sustavno, a ovako pojedinačno izgradnik u stanju smo napraviti na izvoru bilo koje mu izu bušotine nešto što će izravno ugroziti to vrelo, a ovako kad se evo, stječe komunalnog otpada, kaže što je u Nizozemskoj jeftinije, pa zato što je svijest toliko razvijenija i što se selektira, što je dobro selektiran otpad i zato je najvjerojatnije skupljiv otpad koji je kvalitetniji. Mi
mi danas, ovo je naš otpad kojega mi odvozimo u našu deponiju. To je vrlo nezgodan otpad za koristiti nekakvu proizvodnju nečega, jer jednostavno tu imamo zajedno sve moguće vrste otpada. Na ovaj način, bojim se te, to, mislim, to reciklarno dvorište je jako bitno. Mi moramo raditi na to i volio bi da struka pomogne oko deponije. Sanitarne deponije ne bi trebala biti problem, ali da su problem gdje god mi započnemo raditi, onda dolađaju se ekolozi i zaštari prirodne okoliče, tako dalje. Ali mislim da danas je, ima i novca koji fondovi, pa sigurno koje može se povući za takve projekte, ali treba nekako, ne možemo nikako naći lokalitet gdje to može da odlažemo taj otpad. Imali smo mi prilike slušati o tim spalionicama. Ja bih mogao napisati jedan priručnik, barem priručnik o spalionicama, pa se ohladi u zadnje vrijeme nema. Jedno vrijeme su navalili svi mogući. Onda na kraju kad izvršim prezentaciju tog projekta, kaže pa nemamo dovoljnih količina otpada, onda što nam je nudite. Kad nemamo dovoljno, znali ste unaprijed koliki su kapaciteti otpada i tako dalje. Mi smo sad zasa prisiljeni i mislim da bi najbolje bio da što bolje selektiramo otpada, da što bolje odlazimo na deponije, a evo, tržište traže određene sekundarne sirovine. Prostorna osnova plana pruža informacije o postojećoj prometnoj mreži grada Široki Brijeg. Na osnovu tih podataka, ali i ostalih ključnih parametara prometa, se mogu izdvojiti nužne intervencije na mreži prometnica. Prvenstveno ćemo to naglasiti, krećući od nižeg ranga, uspostavu kontinuiteta međuopćinskog povezivanja. Nadalje, bitno je naglasiti također odluku o kategorizaciji lokalnih cesta Zapadno-Hercegovačke županije od 23.10.2014. koja donosi novi popis lokalnih cesta, tako da su ovdje data dva tabelarna prikaza. I njezni stupanjem na snagu, koji je odgođen do 2018. ukida se prethodno važeća odluka lokalnih i nekategoriziranih puteva iz 1988. godine. Što se tiče regionalnih cesta, ključno je napomenuti problem regionalne ceste R425. Njezini tehnički elementi su vrlo skromni i pošto prolazi kroz gusta naselja, predlaže se spoj na novu planiranu cestu Hamzić i Lipno. Također, županijska cesta u izgradnji cirka 12 km zapadnim rubom Mostarskog blata s priključkom na brzu cestu u čvoru Uzarić zahtjeva završetak i kategorizaciju i predlaže se da bi ona trebala imati regionalni karakter s obzirom da povezuje magistralnu M61 i R424. Odluka Vlade Federacije BiH o razvrstavanju cesta u autoceste, brze ceste i magistralne i regionalne ceste donešena 23.2014. a s odgodom do 2018. također predviđa kategorizaciju lokalne ceste Široki Brijeg Rakitno u regionalnu, ali i kategorizaciju lokalne ceste Dužica Ledinac u regionalnu cestu i kategorizaciju regionalne ceste R420 Privali Grude u magistralnu cestu. Sukladno opisanom stanju i procjenama mogućeg razvoja magistralnih cesta u području grada Široki Brijeg, nadležnosti i obvezama koje proizlaze iz Zakona o cestama Federacije BiH, planira se održavanje dijelova magistralnih cesta na području grada sukladno godišnjim programima Direkcije za ceste Federacije BiH. Također, izrada kompletne projektne dokumentacije za spojnu magistralnu cestu na potezu Mokro Trn, kao i dalja izgradnja te ceste. Što se tiče međudržavnog i međužupanijskog povezivanja, bitno je ovdje naglasiti dva pravca u rangu brzih
cesta, znači veća kategorija, to bi bila brza cesta Mostar, čvorovi Mostar sjever i Mostar jug, grad Široki Brijeg, čvor Podledinac, te granica Republika Hrvatska, s tim da je nužno spomenuti da je bitno usuglasiti spoj na autocestu A1 sa Republikom Hrvatskom i u ovom trenutku je najizgledniji spoj na cestu dijelu Imotski Zagvozd. Također, ključni element, ključna dionica je i čvor Zvirovići, čvor Podledinac i gore prema sjeveru čvor na brzoj cesti u Herceg-Bosanskoj županiji. Osnovna varijanta brze ceste iz smjera Mostar do čvora Podledinac prolazi kroz grad Široki Brijeg u duljini cirka 18 km i u ovom planu su predstavljene dvije varijante, mokro i polugrna, tako su nazvate varijante, kako bi se ostavila mogućnost kasnijeg odlučivanja na temelju preciznijih kriterija. Dakle, potrebno je i predlaže se izrada feasibility studije brze ceste na osnovu čega će se dalje odrediti, dakle, varijanta. Ovi plan upravo i ovakvi planovi trebaju da nam služe da lakše donesemo, mi iz politike nismo baš najslučniji da možemo donositi kvalitetne odluke, ali uz pomoć ovakvih planova i vas sviju treba i moramo dosta odluke. Planovi trebaju da služe razvoju svakog grada i mjesta. Evo, ovdje se spominju se razvoj Širokog Brijega i znamo svi, bar mi i stariji svjedoci smo tog razvoja Širokog Brijega u tom urbanističkom smislu, širenju naselja, grada i tako dalje. E sad, ja ne mogu često puta mi se raspravljamo ovdje na jutarnjim sastancima oko tih naših planova i projekata, da ja možda nekad se ne čini da banaliziram stvar i pojednostavim previše, ali ja ne mogu drugačije postaviti stvar ako neko nešto traži, odgovor se mora dati. E sad, ovdje se spominje zaštita, mi ako budemo štiteći razvoj jednostavno zahtjeva nekakve promjene, u svakom pogledu na terenu. I sad, je li to razvoj, evo, spominje se neobradina, neobrađena prirodna zemljišta. Ako dođe do razvoja, ono neće biti neobrađeno. Ako dođe do izgradnje ovih nekih objekata, kapital, velikih proizvodnih kapaciteta i tako dalje, dolazi do promjena plana. Šta je sad mene ovdje, da smo ovaj plavni, ja bih volio sutra da se dogodi da mi možemo na terenu iskočiti te neke putne pravce. Evo, o kojima govorimo, pogotovo ovdje, mi Široki Brijeg, znamo svi da imamo problema sa prometom. I nemamo rješenja, možemo mi pametovati, filozofirati, okreni promet uza stranu, niza stranu, opet se vrti o istom pravcu. Mi moramo rasteretiti ovaj središnji dio na neki način. E sad, imam neki opcija koje kažu digni ga na trtle i ugrnu, ali to nije dobro za Široki Brijeg. Odmicati promet od grada. E sad, kojeg ranga? Nama treba po meni jedna prometnica jednog nižeg ranga, recimo magistralnog puta, ovo što spominje se mokro pliva i tako dalje, ali ga treba na terenu iskočiti i štititi. Jer danas, sutra, kako se u nas da dogoditi, neko će negdje resni graditi i onda ta priča koja je pričao u godinama, pa ne uvijek.